Poštovani sabore, braćo i sestre, dragi bošnjački narode, ne osjećam potrebu da sebi ili vama objašnjavam naše tradicionalno ime, Bošnjak, ime našeg jezika bosanskog i ime naše zemlje Bosne i Hercegovine. Mi nismo u prilici da biramo između dva dobra, već između tri zla. Mi smo oči u oči sa grubom stvarnošću i svako od nas sada je i nešto više od onoga što je sam sa sobom. Ovdje smo, nerazdvojni u onom što jesmo, bilo svojom voljom, bilo historijskom neminovnošću koja je pala u dio ovoj generaciji. U ovom prostoru s nama su svi naši živi, oni s puškom u ruci na kućnim pragovima i rovovima, oni prognani širom svijeta i oni koji su preselili na ahiret, koji su na Božjem putu bili svjedoci istine svojim životima i time stekli Božju milost. Ovaj uzburkani historijski tok jedan je od uzroka što se u bošnjačkom narodu mogu sresti svi oblici krajnosti. Tako dirljivo dobrodušne i predane ljude, spremne na svaku ličnu i kolektivnu žrtvu, i takve pojedince i skupine beskrajno samožive, potkupljive, politički ljigave, opsjednute nipodaštavanjem svega vlastitog, imena, vjere, običaja prošlosti. Nema tome nikakva opravdanja. Prihvaćali smo sve ljepote koje su nam nuđene. Vjerovali u bajke koje su nam namjenski pričanje. Praštali zločine. Pružali čiste ruke u daleku budućnost. Sve nam se to sada cinično hihoće u lice. Bošnjaci, mi moramo biti vlastita mjera stvari, u mjeri koja je potrebna za normalan život. U ovom trenutku sahrane iluzija nemojte histerizirati i nemojte jedni drugima uvećavati nesreće i nametati krivnje. Nažalost, susjedi se ne biraju i valja biti realan. Naši susjedi opsjednuti su isključivošću i stoga bih volio da se u njima razvijaju svojstva sličnija našima, nego njihova u nama. Jer mi nismo tijesni. Ako ne bi bilo Bošnjaka, Srbi i Hrvati bi dobili komšije kakve zaslužuju. Ovako, mi smo tu i nema te sile koja može uništiti naš narod. Ni u ratnim, ni u bilo kakvim drugim uslovima.